Ne mogu reći govno jer je kazalište mjesto gdje nema mjesta cenzuri. Kazalište ne poznaje šutnju i granica. Kazalište se ne boji javno govoriti niti provocirati. Kazalište nije tehnologražanska tradicija bundi i kravata. Kazalište nije mjesto gdje ćete bez razmišljanja šutke sjediti u mrak. Kazalište nije mjesto za zabavu. Kazalište je mjesto gdje zajednički činimo korak prema boljoj svakodnevici. Kazalište je mjesto gdje se borimo i pozivamo na djelo. Predstavu koja je nastala prema istinitim člancima, statistikama i komentarima. Predstavu koja postavlja pitanja na koja želimo odgovore. Predstava koja progovara o nečemu, o čemu većina vas šuti! Dakle, predstava Iskorak, dramska skupina Korak iz Pule, učeničko-studentska organizacija koja samostalno radi. Dakle, započeli smo ove godine raditi u ovom sastavu, to jest nakon što se dogodila gimnazijska zabrana naše predstave. Dakle, predstavu Iskorak smo prvenstveno ponudili Pulskoj gimnaziji kao jedan dio sata zdravstvenog odgoja, kao nekakva predstava koja bi mladima, to jest generaciji gdje se još nešto može konkretno promijeniti u stavovima, htjeli ponuditi. Međutim, ravnateljica gimnazije je ocijenila predstavu kao neprimjerenu za tu ustanovu, ocijenila da se ne slaže sa stavovima koje mi širimo u toj predstavi i da jednostavno možemo nastaviti sa radom ukoliko odaberemo si neku drugu temu. Na što naravno nismo htjeli pristati jer bi to onda bila definitivno ironija i licemjerje od nas da se borimo protiv nekakve homofobije, a mi opet pristajemo i padamo pod tom silinom homofoba. Tako da smo odlučili uz manje krize naravno krenuti ipak dalje. Bilo nas je 18 u izvornoj skupini, međutim kada se dogodila gimnazijska zabrana i kada smo odlučili da idemo van gimnazije tražiti nekakav prostor, nekako alternativno kazalište gdje bismo radili, nažalost ostali smo bez velike većine članova, znači naš četvero je ostalo iz gimnazijske skupine, ostali svi su odustali, što pod time da ne žele da društvo svašta pomisli o njima, ali uglavnom zbog roditeljske zabrane. Dakle, roditelji su striktno rekli ne, da ne smije sudjelovati u toj predstavi, prvenstveno zbog tematika, a drugo i zbog toga što smo otišli iz škole, te bi onda škola mogla navodno reagirati na neki način da se nama osveti, što naravno nije bio slučaj. Moram odmah napomenuti da je većina profesora bila na našoj strani i da su vršili određeni pritisak na ravnateljicu. Međutim, nakon toga nas je ostalo četvero, dvije studentice su nam se priključile i šestero mladih glumaca bez ikakvih financijskih sredstava, bez ikakvih sponzora, donacije ili ičega, krenula je tražiti prostor. I našli smo prostor, udruga Čarobnjakov Šešir iz Pule nam je dala svoj ogroman prostor na korištenje tokom cijele godine besplatno, dakle apsolutno nikakav najam ne plaćamo. I radili smo, 6 mjeseci smo otprilike spremali ovaj projekt dok smo riješili sve dozvole, a bilo je tu razno raznih zavrzlama i oko muzike, pa nam određene produkcijske kuće nisu htjele dati glazbu od nekih izvođača, pa smo morali tražiti alternativna rješenja i slično, tako da malo se sve to odužilo, ali evo, uspjeli smo sa našim ušteđevinama, sa džeparcima napraviti premijeru predstave i to je prije nekih 2 tjedna, dakle krajem ožujka smo izveli predstavu u Puli, imali smo 3 vrlo uspješne izvedbe, dakle bilo je prepuno, tražilo se mjesto više, na kraju smo počeli odbijati ljude jer stvarno više nije bilo mjesta i već sada se traže nove izvedbe, a te nove izvedbe će biti prvenstveno ciljane na srednjoškolce, to jest organizirani dolazak sa školom što smo pokušali ovdje u Splitu i iskreno se nadamo da će onda biti veći odaziv i da će se pokazati te srednje škole, barem da se iskupe dijelom za ono što su nam priredili. Ne mogu reći da sam očekivao ovako nešto, bili smo spremni na svašta u Splitu, pošto eto, najviše slučajeva nasilja se upravo u Splitu dogodilo. Očekivali smo ne prepunu dvoranu, očekivali smo nekakve negativne reakcije, ali nismo očekivali baš ovako praznu, ogromnu dvoranu amfiteatra. Ali eto, nadamo se da je to samo jutarnja izvedba, da im je jutro još ovako malo neprilagođeno za izvedbe, pa da će popodne biti barem mrvicu više ljudi, ne očekujemo ništa previše, ali barem 30-40 ljudi, mislim da bi to bio veliki korak za Split i za građane ovog grada.